Pa nije me šokiralo, to se trebalo dogoditi davno, s obzirom na pritisak koji smo stvarali i činjenicu da više od godine dana, koliko to traje, pokušavaju zataškati ovaj slučaj. I ovdje vidimo jedan modus operandi, dakle oni kada pijani divljaju po cesti, muljaju, kada zapošljavaju, muljaju, kada dakle rade bilo koje poslove koji se tiču javnih dužnosti, vidimo da nastoje prikriti svoje marifetluke, u tome im asistira mecena korupcije Andrej Plenković, koji je branio i Dekanića i sve nas uvjeravao da je tu sve čisto. A ja bih želio sada, budući da će danas mnogi slavodobitno ovdje slaviti Dekanićevo uhićenje iz razno raznih stranaka, dakle ja bih vas podsjetio sve da je na županijskoj skupštini Vukovarsko-srijemske županije jedino su vijećnici Mosta, ja mislim da je to bilo 26.5.2022. godine, pokrenuli potpisivanje i prikupljanje potpisa za smjenu župana Dekanića, svi su odbili potpisati, i SDP, i DP, i suverenisti. Dakle, jedino tri vijećnika u klubu Mosta su potpisali zahtjev za smjenu dakle Dekanića. Ovo je pokazatelj na koji način funkcionira hrvatska policija. Dakle, ovo je pokazatelj, nažalost, na koji način funkcioniraju hrvatske institucije. Ja sam upravo imao ispred Ministarstva unutarnjih poslova konferenciju za medije, gdje sam prozvao ministra Božinovića, jer je ravnatelj prve policijske postaje, gospodin Cvetnić, potpisao izvještaj u kojem stoji da je gospodin Sabljak, Damir Sabljak, diplomat koji je razotkrio korupciju, nije mogao vratiti na posao jer je bio u tijeku sudski proces. U tom trenutku je sudski proces završen, policijski službenik je dobio na uvid pravomoćnu sudsku presudu, ali unatoč tome je Sabljaku je nemogućen povratak na posao. Kada je tjednik Nacional sada pitao ministra Božinovića o tome, Sabljak je ekspresno vraćen na posao jer se razotkrilo zapravo da policija sudjeluje u nezakonitom postupanju i onemogućavanju diplomatu Sabljaku da se vrati na posao na temelju pravomoćne sudske presude. To je ponašanje hrvatske policije, to je ponašanje ministra policije, a ovaj slučaj Dekanić je najbolji primjer. Da nije bilo vašeg pritiska, da nije pritiska medija, da nije bilo pritiska nas iz oporbe, ko zna kako bi ovaj slučaj završio. A ja vas molim da postavite pitanje svima onima koji će doći, i Domovinskom pokretu, i suverenistima, i SDP-u, zašto prije godinu dana, gotovo godinu dana, nisu podržali i dali potpis za smjenu Dekanića na Skupštini Vukovarsko-srijemske županije. Ovako, mislite li vi da može Dekanić i nakon ove istrage ostati na To smo već viđali. Ne bi me čudilo da ostane na toj funkciji, ako je jasno da nakon činjenice da je pijan vozio auto, da je upregnuo policiju, policijske službenike koji će sada zbog njega ostati bez posla, nastradati, možda završiti u zatvoru kako bi prikrio činjenicu da je vozio dakle auto županije pijan, da je ugrozio dakle ljude u prometu, da je onda sve to išao prikriti i muljao hrvatsku javnost više od godine dana, ostati na toj funkciji bi bio skandal par excellence, ali me ništa ne bi začudilo od Plenkovićevih kadrova, dakle, i da ostane na funkciji do idućih izbora ili do presude. To je županija koja, ako se ne varam, HDZ-a nikad nije izgubio vlast. Mislite li da bi sada, jer ako župan dao ostavku, mora ići novi izbori, s obzirom da nije 2 godine mandata, mislite li da bi ljudi ovo? Pa ja ne znam više što očekivati. Dakle, ja uporno govorim, istupam o tim HDZ-ovim korupcijskim skandalima, ali mislim da su ljudi više uguglali na sve to, da jednostavno
To je zadatak nas iz opozicije ponuditi nadu, dakle, da ova država može drugačije, da može bolje, da ljudi mogu bolje živjeti, dakle, kada ne bi institucije ovako bile korumpirane, kada političari ne bi bili korumpirani, da jedino oni izlaskom na izbore mogu popravljati političare. Ako ste vi svjesni da ćete biti unatoč svemu što radite ponovno izabrani, zašto bi se popravljali? To je zakon ponude i potražnje, to je zakon tržišta. Jednostavno, ako ne morate biti bolji da biste bili izabrani, onda možete biti korumpirani, onda možete pijani divljati po cesti, onda možete prikrivati te svoje nepodopštine, onda možete što god hoćete. Može komentar kratko na vladine mjere? Kao što sam rekao, dijeljenje novca bez ikakve vizije i strategije, idemo sada na primjer sa dječjim doplatkom jednokratnim za hrvatske obitelji, umjesto da se uvede jedinstveni dječji doplatak koji će zamijeniti ovaj sustav poreznih olakšica koji ide u korist onima koji imaju veća primanja. Mi to predlažemo godinama, nitko nas ne sluša. Zašto se ne ide u povećanje neoporezivog primitka, da hrvatski građani imaju veća primanja? Zašto se ne ide u smanjenje poreza na dohodak? Koliko je inflacija pojela ovaj Plenkovićev navodni rast primanja hrvatskih građana i kakva je situacija sa kućnim budžetima hrvatskih građana? To su problemi, to bi bila nekakav sustavni pristup ovoj krizi, ali nažalost imamo samo dijeljenje bombona i to kada Plenkovićeva vlast se osjeti ugrožena, kada je nagrižena korupcijskim aferama, onda imamo odrješivanje te državne blagajne i dijeljenje novca ili kroz ovaj energetski dodatak za umirovljenike ili kroz dječji doplatak, kroz razno razne dotacije. Spominjete zataškavanja, spominjete korupciju. Je li bilo zataškavanja u Vojno sigurnosno obavještenoj agenciji? Je li bilo prikrivanja? Ravnatelj upravo podnosi izvještaj. Lani su svi zastupnici, ako se ne varam, digli ruku jednoglasno za taj njegov izvještaj. Je li moguće da on ništa nije znao što mu se događa sa zaposlenicima i je li moguće da on nije odobravao putem ovdje? Ja sam glasao protiv sva tri izvješća, i SOE, i VSOE, i izvješće, dakle ovo koje se tiče samog odbora, jer u ovakvoj situaciji bujanja korupcije u društvu, u situaciji dakle gdje je sasvim jasno da nam institucije ne funkcioniraju, očito je da su naše obavještajne službe zakazale. Koliko je znao sam ravnatelj, ja to ne mogu znati, ali postoji njegova odgovornost kao čelne osobe, tako da definitivno nisam mogao podržati niti jedno izvješće. Koliko je šansa po vama da se upravo nađe novi čovjek na čelu te važne sigurnosne agencije, mislim, u trenutku kada je Europa u ratu, s obzirom na odnose između predsjednika premijera i premijera od neki dan, da oni jednostavno s predsjednikom neće surađivati? Koliko god pale teške riječi, a pale su i s jedne i s druge strane, ovo su državna pitanja oko koji treba pronaći suglasje i dogovoriti se, posebno u jeku ovakve krize. I kada bi ja gledao što je sve HDZ napisao na Facebooku o meni osobno ili o mojoj stranci, dakle onda petkom ne bi glasao ni za jedan zakon koji HDZ predlaže. A kao što znate, glasamo za većinu toga, za sve ono što je dobro za hrvatske građane. Dakle, nekakva osobna uvrijeđenost ovdje ne bi trebala imati mjesta. A očito kod predsjednika sada vlade vidimo to na djelu. Tako da definitivno trebaju sjesti i dogovoriti se oko svih bitnih kadrovskih rješenja. Hvala.